Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić potpisao je ugovore o stipendiranju za školsku godinu 2018-2019 s 50 novih stipendista. Stipendije u iznosu od 500 kuna mjesečno dobilo je 30 učenika, dok je 20 studenata dobilo stipendije u iznosu od 1000 kuna. Osim godišnjih stipendija, Zagrebačka županija je ove godine dodijelila i 21 jednokratnu novčanu pomoć za školovanje. Za studente i učenike s područja Zagrebačke županije blagdansko darivanje već je počelo. Nije djed Božićnjak, već je župan Kožić razveselio 50 novih stipendista. Student sam na Muzičkoj akademiji u Zagrebu i sviram klarinet već 10 godina. Ova stipendija će mi definitivno pomoći u daljem radu i pribavljanju opreme za klarinet, primarno piskova, a i tako ću moći skinuti neki teret sa svojih roditelja, tako da mogu sam, na primjer, platiti neki seminar. Prema kriteriju izvrsnosti i Lucića ove godine mjesečna stipendija u iznosu od 1000 kuna puno značiti. Osim što je vrsna učenica, Lucija je i perspektivna atletičarka. Mislim da ću najviše uložiti u svoj sportski uspjeh, odnosno putovanja sa reprezentacijom, putovanja na natjecanje, neke pripreme, a i za skripte za fakultet, naravno. A sretni su i roditelji. Tata sam od Ane Marije, učenice glazbene škole Ferda Livade iz Samobor, koja je dobila stipendiju. Ovom prigodom se zahvaljujem prvenstveno županu i cijeloj Zagrebačkoj županiji. Zahvaljujemo na potpori, ne samo što se tiče novca, nego djeci to uistinu znači puno, jer svoj trud ipak nagrade i vidi se da se vidi trudi. Tako da smo ponosni i još jedna velika zahvala. Stipendije u iznosu od 1000 kuna mjesečno dobilo je 20 studenata, dok je 30 učenika dobilo stipendije u iznosu od 500 kuna, koje će primati svih 12 mjeseci u godini. Osim novih 50 stipendista, stipendije nastavlja primati još njih 108 iz prethodnih godina. Čini mi se da je to solidan poticaj i da na takav način će biti lakše roditeljima i djeci džeparca da mogu funkcionirati. I više nego solidan. Važno je istaknuti kako većina županija stipendije u tom iznosu isplaćuje tijekom 10 mjeseci, što bi značilo da Zagrebačka županija podosta izdvaja za svoje učenike i studente. Konkretno bi to značilo izdvajanje više od 2 milijuna kuna iz proračuna županije. Praktički je to tradicija, svake godine činimo, zato jer smo rekli da je obrazovanje izuzetno bitno, da su nam mladi u tome izuzetno bitni niz godina, onda kroz naš odjel za prosvjetu, šport i kulturu izdvajamo preko 35% ukupnog proračuna. A veliki dio od toga ide u kapitalnu izgradnju, znači izgradnju škola, dvorana, osnovnih i srednjih škola. Ove godine također smo izdvojili 12 milijuna kuna za nabavku udžbenika za sve osnovne školce. Osim godišnjih stipendija, Zagrebačka županija je i ove godine dodijelila i 21 jednokratnu novčanu pomoć za školovanje, koja za 12 učenika iznosi po 3000 kuna, a za 11 studenata po 6000 kuna.